Pa svjetski kup u raftingu je uvod u svjetsko prvenstvo 2023. gdje će Banja Luka biti domaćin. Ovo je značajno za naš grad, da zemlje širom Europe budu naši gosti, da nam ovdje dođu naši prijatelji iz Mađarske, Rumunije, Srbije, Rusije, sve naša braće i prijatelji, što nas izuzetno raduje. Ali evo, kao što vidite po reakcijama i impresijama ljudi, ja vjerujem i znam da smo bili dobri domaćini, što je naša dužnost. Ovo mnogo znači za turističku ponudu i turistički potencijal Banja Luke, a Vrbas još jednom je pokazao i dokazao zašto je posebna rijeka i zašto je jedna od najljepših rijeka u svijetu, a prije svega simbol našeg grada. Tako da treba zajedno da dodatno razvijemo potencijale Vrbasa, riječnih sportova, raftinga svakako, i svakako čestitam našoj ekipi Dajak klubu koji su osvojili treće mjesto, što opet govori da je naša ekipa i naši momci zaista u jednoj dobroj kondiciji, da im trebamo dati punu podršku. Ja očekujem naravno da se pripremimo kvalitetno za 2023. godinu, što je za nas izuzetno značajno, i prosto da Banja Luka evo otvori svoja vrata Evropi i svijetu, što je naša dužnost. I evo, danas je vikend sporta, imali smo jedan sjajan turnir u karateu, danas ovdje rafting, i evo, mogu pozitivno reći da ova korona nekako i ide u pravcu da je manji broj zaražen, što nam daje mogućnost da i ovakve događaje pravimo i da budemo najbolji domaćini, što je naš narod uvijek to, domaćinski narod.